5 mjeseci je Nepe bez angažmana, a brzo će se saznati je li Hajduk njegova nova postaja u karijeri. Kako doznajemo iz kuluarskih priča, bivši njemački direktor Bayerna bi trebao sjesti u fotelju Hajduka. Kompletna karijera nakon igranja nogometa je vezana za Bayern. U igračkom dijelu nema velikih postignuća kroz Wuppertaler, Osnabrück i Aachen gdje se oprostio od aktivnog igranja prije 10 godina. Nakon završetka karijere 3 godine je bio skaut Bayerna, zatim glavni skaut sljedeće 4,5 godine, da bi u prosincu 2021. postao tehnički direktor Bavaraca. Kraj gotovo 10-godišnje suradnje stigao je rastanak sa klubom. Nepe je, kako je i sam predsjednik Hajduka rekao, veliki radnik sa velikim iskustvom, a prilika koja mu se nudi u Hajduku je baš izazovna kakav je i njegov posao.